Idemo u pobjedu za bolji život naše domovine. Hvala. Pobjeda! Pobjedu najavljuju obojica, no samo će jedan postati ili ostati hrvatski premijer. Drugarice i drugovi! 49-godišnji Zoran Milanović na čelu je aktualne vlade i socijaldemokratske partije. Po struci je pravnik. Na posljednjoj sjednici vlade prije izbora hvalio se uspjesima. Sa skupova je pozivao na još 4 godine. Dragi prijatelji, Hrvatska raste. Raste sve što treba rasti i najvećem dijelu našeg naroda zbog toga je neizmjerno drago. A onima kojima je zbog toga krivo, evo figa. Tomislav Karamarko. Po struci povjesničar na čelu je Hrvatske demokratske zajednice. 56-godišnji Karamarko bivši je šef tajnih službi. Priželjkuje 4. uzastopnu pobjedu. Istina je, Hrvatska raste. I to nekontrolirano raste njezin dug. U manje od 4 godine zadužili Hrvatsku za gotovo 100 milijardi kuna. Stoga je njegova koalicija ponudila program 5+. Vrlo sličan prijedlogu jednog političara iz BH entiteta Republika Srpska. Milanović je to odmah primijetio. Evo, mi nismo prnjavor, neka se niko ne uvrijedi. Mi smo koalicija koja ne slavi cajke, mi suzbijamo cajke. To će isto biti jedan dio našeg programa, da, duhovnim vježbama. Na skupovima HDZ-a pjevale su se domoljubne pjesme. Karamarko je govorio o svom gospodarskom programu, ali više o smjenama nakon izbora i domovinskom ratu. Danas i smrdi šator u Savskoj 66 i ne srame se upotrebi tu rečenicu, kaže smrdi mi šator u Savskoj 66. Jer ti smrde hrvatski branitelji? Da li mu smrde hrvatski branitelji? Pod utjecajem američkog savjetnika Milanović je uz vijorenje hrvatskih zastava oštro napadao Karamarka, nazvavši ga crnokošuljašem. Nadmetali su se tko je veći domoljub. Vi ste SDP, stranka domoljuba i patriota. Ima li ovdje domoljuba? Da vas čujem! Hrvatska! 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 Toliko si se pretvorio u nas same i u mene samog, meni jedino preostaje da se maknem sa mjesta predsjednika HDZ-a, pa da on to bude i to mu jedini način da opet dobije jedan mandat. I obitelji su bila dio kampanje. Milanovića je ponekad pratila supruga. Karamarko je pozirao za jedan tjednik s nedavno rođenom kćeri. No njihovo direktno sučeljavanje je izostalo jer ga je odbijao čelnik HDZ-a. Ovo je borba za Hrvatsku, a ja ću, kao novi premijer, rečeno je tu, služiti svojoj domovini ili ju volim, jer me tako moj otac naučio. Mi ih nećemo satrati. Mi ćemo ih samo uvjerljivo pobijediti i postidjeti. O tome će ipak u nedjelju odlučivati hrvatski birači. Ivana Brkić-Tomljenović, Al Jazeera, Zagreb.